SDA-u i ljudima u SDA-u je uvijek neko drugi kriv. Nikad oni nisu krivi. Uvijek ima neka tajna operacija. Uvijek je to naravno udar na Bošnjake, uvijek je to dizanje emocija. A to gdje su oni sveli Bošnjake? Gdje su ih doveli? Zašto su nam urišili institucije? Ja sam gospodinu Bakiru Izetbegoviću rekao da će mu se sve ovo desiti što mu se danas dešava. I upravo sam ugovorio za... Rekli? Pa prije 3-4 godine. Dok ste još bili u stranci. Pa ja sam između ostalog napustio SDA radi osmice. I to sam napisao u svome pismu koje sam poslao na predsjedništvo SDA. I rekao sam, dok ti ovakvi ljudi budi u ovo uvodili, dok budeš imao teorije zavjere, dok budeš imao podmetanja, vidjet će šta će ti biti sa strankom i pogledajte šta je bilo. Šta vam je na to izgubio odgovorio? Vlast? Pa ništa. Faktički ništa. Vam rekao, nisi u pravu, jesi u pravu. On je na kraju govorio da su njegovi ankeri Fadil Novalić, Seka i Osman Mehmedović, da tako vodi politiku. E, politika s takvim ankerima se, Boga mi, ne može voditi.